Predstavnici sindikata metalaca Federacije i 100 radnika metalske industrije okupili su se u Sarajevu na prvosvibanjskom prosvjedu kako bi izrazili nezadovoljstvo radom federalne vlade, Zavoda za javno zdravstvo te Udruge poslodavaca Federacije. Svoje zahtjeve uputili su vladi uz poruku kako će na jesen organizirati velike prosvjede ako ne budu ispunjeni. Na ulice glavnog grada izišli su i rudari kao i predstavnici sindikata radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine koji su poručili da njima danas nije praznik jer uvijek rade. Duboko vjerujem da najvažniji oblik odnosa među nama koji moramo jačati danas i u budućnosti jeste solidarnost. Ja sam znači ovdje u znak solidarnosti da podržim svih 150.000 ljudi koji rade u trgovini i uslužnim djelatnostima, da podržim njihove zahtjeve prema vlasti i da nekako pokušam da animiram sve nas, da vratimo snagu sindikatu, da vratimo vjeru u sindikalni pokret. Sindikalni pokret je jedini način kojim radnici, pogotovo oni koji rade u malim preduzećima, mogu da zaštite svoja radnička i ljudska prava. Danas smo se ovdje okupili, znači, da ukažemo na jedan vid nesolidarnog restrukturiranja rudnika, odnosno izrade sistematizacije organizacije radnih mjesta, gdje elektroprivreda sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine želi preko noći da napravi, a da nema socijalni program za zbrinjavanje naših radnika u rudnicima. Mi to nećemo prihvatiti. Ovo smo danas pokazali, ovo je samo jedan niz, minimum ljudi koji smo ovdje znači, doveli, a ako bude trebalo 20. maja, znači bit će ogromni protesti, nećemo dozvoliti ni jedan radnik, ni u jednom rudniku da ostane bez posla. Međunarodni praznik rada u Mostaru je protekao bez sindikalnih aktivnosti, što je svojevrsna mostarska tradicija unatrag nekoliko godina. Umjesto prosvjeda, Mostarke i Mostarci praznik su odlučili provesti na Buni uz rijeku i Roštilj, no broj izletnika daleko je manji u odnosu na predpandemijsko vrijeme. Pojeli smo što smo imali, popili još nismo i dok to riješimo onda smo taman. Meni je drago da je napokon pao u subotu, da nije radni. I, no, neko će sutra staviti Uskrs. Vaskrs. Znači, prvi put da nije radni, je za ovi državni su vazda neradni, a nama privatnicima je vazda radni. Evo nekoliko riječi o prazniku rada. Što mislite, koliko se danas rad vrednuje? Pa s obzirom da mnogi danas rade i dalje, iako je praznik, mislim da ne baš toliko u našoj državi. Kisela vino, pa kisela pa vino. I malo ima luka. Da. Praznik rada slavimo svake godine, dođemo malo, opustimo se i uživamo, to je to. Cijeni li se rad po vašem mišljenju danas dovoljno? Pa, zavisi iz koje perspektive gledamo. Ako gledamo iz perspektive radnika, rećemo da radnik cijeni svoj rad. Iz perspektive gazde i perspektive vlasnika možda i ne znam. Ne mogu, nisam, ja sam radnik pa gledam svoje perspektive, ja cijenim to što radim. Jako smo se najeli. Roštilj je vrlo ukusan bio, ovdje momak je pravi roštilj, stvarno je bilo ekstra. Pitajte ovoga gospodina. Osigurali se na vrijeme i evo dobro je sve, ali kiša se sprema. Došli smo prvi i zadnji ćemo otići. Kratko jasno. Ništa policijski sad, zato nas nema i sve će biti dobro, to je to. Što mislite općenito o prazniku rada? Koliko se danas vrednuje rad, radnička prava? Pa je, nama se vrednije dobro, sad za ostale ne znam, ali za neke je veoma dobro. Super nam je ekipa, ekstra, do zore smo tu, svi su dobro došli, što se tiče nas na Bunjicu dođite, garantujemo dobar provod i veselje u kasni sate. Većih okupljanja nije bilo ni u Kiseljaku i Orašju. Ja sam po zanimanju poštar i jako sam zadovoljen tim poslom, tako da treba malo to i poslati. Da ste zadovoljni danas, jel? Tako je. Treba malo to da se odmori od svega, mobitel listujući putovanje u drugi svijet. Ja slavim 1. svibnja, ja sam po zanimanju ništa, ja sam inače student i pripadam neradničkoj klasi koja slavi 1. maj svakog dana. Kogod je dobro radio, ima razlog da slavi i zaslužuje. Pa eto. Vi osobno? Pa proslavit ću u prirodi malo, eto, s prijateljem. Tako. Ko ima razloga slaviti 1. svibnja? Svi koji mnogo rade možda. A ima li ih? Naravno da ima, tog uvijek ima. A ovi što ne rade? Pa oni imaju manji razlog, ali imaju da slave. Vi osobno? Pa iskreno i ne dajem toliko značaj tom danu.
Pa slavimo ga, od uvijek je poznat taj praznik rada koji se uvijek kod nas obilježava specifično u Draganovcima, odnosno pretežno na vikendicama sa prijateljima, sa porodicom, s obzirom da je ovakva situacija danas kakva je sa koronom, svim tim gdje su ograničena skupljanja, gdje je uveden policijski sat, ove godine će biti nešto užem krugu, sa nešto manje prijatelja, ali opet ćemo da ga obilježimo. Kod kuće u obiteljskom okruženju, znači suprug, ja ako su djeca kod kuće sa djecom, nekad se možda tu pridružimo sa bratom i snajom, ali evo, uglavnom u obiteljskom okruženju. U svakom slučaju da planiramo, ali će to sve biti u obiteljskom okruženju, bez nekog većeg okupljanja, zbog ovakve situacije kakva jeste u vremenu, moramo se pridržavati, a ipak ćemo proslaviti bez obzira na ove epidemiološke situacije koje su se dešavale ne samo kod nas nego i u cijelom svijetu. Obzirom da je ova situacija s koronom ovakva kakva jeste i da su kretanja i druženja, socijalna druženja, društveni kontakti ograničeni, to je jedan veliki razlog, a naravno zašto se ljudi neće i ne smiju družiti. Jel? Druga stvar, nemam ništa posebno, znači obzirom da je ovo i mjesec Ramazan kad muslimani poste i zabranjena je upotreba alkohola, tako da, evo, nažalost, 1. maj ne obilježavam u tom smislu. U krugu porodice, znači, vjerojatno roštilj, ja, supruga, možda još dvoje, troje od familije, roštilj nekakav. Međunarodni praznik rada obilježava se kao spomen na velike radničke prosvjede održane u Chicagu 1. svibnja 1886. kad je u sukobima s policijom poginulo više radnika, a osmero ih je osuđeno na smrt. U spomen na krvoproliće u Chicagu na prvome kongresu druge internacionale 1889. odlučeno je da će se 1. svibnja svake godine održavati radnički prosvjedi. Već od iduće 1890. godine taj datum postaje Međunarodnim danom opće solidarnosti radništva.